Dobro jutro, prelijepa i magična bića. U skorije vrijeme sam izučavala da vježba zahvalnosti oslobađa endorfin i dopamin koji je jednak antidepresivima. Pa počnimo sa vježbom zahvalnosti. Otvori srce i budi zahvalan za ovaj trenutak, ovaj dan i ovaj život. Šaljem ti energiju za zaštitu i energiju za snagu. Sada je tvoj i tijelo fokusirano i balansirano i sposobno da se nosi sa bilo kojom situacijom. Za svjetlo, jasnoću, namjeru i razumijevanje bilo koje situacije. Sada reci, moje tijelo je odmorno, a i misli su jasne i počinjem dan sa pozitivnim mislima i energijom. Potpuno sam opušten. Moj dan počinje sa lakoćom i ljudi me podržavaju tokom dana. Univerzum me podržava tokom dana. Otvoren sam da prihvatim sve dobro. Sada gledam naprijed. Ja sam zdrav, dobro i pozitivno vibriram. Danas je savršen dan. Danas se zabavljam i donosim sreću drugima. Donosim svjetlo gdje god se krećem. Osjećam svjetlo i radost. Čuda se dešavaju u životu. Biram da vidim svjetlo i donesem svjetlo gdje god da krenim. Sve je u redu. Sve je u redu. Sve je u redu. Samopouzdanje. Koristi od ovih moćnih afirmacija su brzo postizanje ciljeva koje zamisliš, instant podizanje raspoloženja i donijet će ti više radosti u život. Osjeti se samouvjereno i optimistično. Osjeti sreću i zahvalnost. Očisti sve negativne misli. Osjeti više energije u tijelu. Osjeti se dobro u svojoj koži. Riješi se svih blokada u tijelu. Osjeti se voljeno i zaštićeno. Privuci nove prilike. Počni da imaš sve više socijalnog samopouzdanja. Budi nevjerovatno šarmantan i harizmatičan. Sa lakoćom počni da privlačiš i održavaš dobra prijateljstva.
Budi ekstremno samouvjeren u svakoj situaciji. Postani ekstremno privlačan i inteligentan. Živi potpuno svoj život. Voli sebe i svoj život. Postani genije u komunikaciji. Neka te dobro služi intuicija. Počni da imaš savršen smisao za humor. Osjeti se lijepo i samouvjereno u blizini velike grupe ljudi. Osjeti se smireno, spokojno u bilo kojoj situaciji i kada si u okruženju ljudi. Počni da stvaraš nevjerovatnu ličnost. Divi se svemu što vidiš oko sebe. Počni da vjeruješ sebi i svoju mogućnost da postaneš uspješan. Počni da imaš nevjerovatan, harizmatičan glas. Počni da postižeš svoje ciljeve, želje i snove. Potpuno dopuštam, prepuštam i otpuštam. Potpuno opuštam, prepuštam i dopuštam. Potpuno opuštam, prepuštam i dopuštam. Potpuno opuštam, prepuštam i dopuštam. Slušaj ovo svaki dan 2 do 6 puta da postigneš bolje rezultate.